Udruga Bonsai je osnovana 2008. godine i prvotno smo se zvali Udruga Drvo mladih Bonsai i mladi su nam bili u fokusu. Osnivanjem volonterskog centra Dubrovnik, glavnog programa udruge 2010. godine i onda promocijom volonterstva, organiziranjem volonterskih akcija, počinjanjem savjetovanja, edukacija o volonterstvu za organizatore volontiranja, za volontere, shvatili smo kako su naši korisnici u stvari različite društvene skupine. Taj proces je trajao sve do 2013. kad postajemo Udruga za razvoj civilnog društva Bonsai. Osim centra, bavimo se festivalom Treće uho. Svake godine u 11. mjesecu predstavljamo različitu kulturu, novu zemlju. Za Bonsai je, evo sad u ovoj fazi, kad smo negdje u gotovo 6. godini postojanja, želimo što više surađivati i surađujemo sa dosta udruga na području Dubrovnika, sa sveučilištem u Dubrovniku, radijskim postajama, osobito sa UNIDU radijem, studentskim radijem. Jako nam je važna podrška svih onih koji su uključeni u život grada i koji isto tako pokušavaju animirati taj naš društveni život. Vrlo je važno da mediji surađuju u razvoju civilnog društva i to upravo redakcija UNIDU radija od početka kad postoji prepoznala da nam je potrebno surađivati s udrugama, a to se naravno najviše odrazilo na suradnji sa udrugom Bonsai, koja je iz početka imala, kao i mi, jako puno događanja za popratiti, a oni su ih ostvarivali i kako smo ih pratili od samog početka, tako se zapravo iz godine u godinu razvijala ta suradnja. Cijeli proces je završio sa krunom emisijom koju smo zajedno počeli ostvarivati prije 2 godine. Zove se Dobre vibracije, ide svako 2 tjedna. Bitno je da mladi, dakle naša ciljna publika, barem za početak sluša emisiju i na takav način razvijaju svijest o društvenim promjenama. Isto tako, upravo nam je da se Bonsai kreće u smjeru raznovrsnih edukacija. Na jesen započinjemo sa edukacijama profesionalnog usavršavanja. Mišljenja sam da je rad na sebi i rad s rukama vrlo važan za naš samorazvoj. U našem užurbanom životu, kako je vodimo mi, žene, mislim da jako malo imamo vremena za razmišljanje o nama samima, što možemo, tko smo, što bismo htjeli, koji su naši potencijali. Kroz radionice Udruge Bonsai naše sugrađanke dobit će priliku da razmišljaju o tome na vrlo jedan kreativan način, na vrlo zabavan način, da pokušaju osmisliti dio života koji je pred njima. Želimo našim sugrađankama pružiti prostor, kreativan prostor u kojem će one moći dalje razmišljati o sebi i svoje budućnosti kao potpora sebi, ali i lokalnoj zajednici. Naš cilj je aktivirati građane i građanke za sudjelovanje u društvenom životu u svojoj lokalnoj zajednici kroz aktivnosti koje inače u Bonsaiju razvijamo, kroz volonterstvo, rad s mladima, festival Treće uho i edukacije koje planiramo. Kroz sve te aktivnosti, a posebno volonterski centar, nastojimo uključiti i društveno isključene skupine građana. Svojim djelovanjem želimo ponuditi više mogućnosti i možda različite mogućnosti za sve one koji su zainteresirani da zajednički radimo na pozitivnim društvenim promjenama. Uključi se u Bonsai. Njeguj Bonsai. Budi Bonsai.